James Allen, 9. kolovoza. Svećava slava, jednako kao i mudračeva ili spasiteljeva, leži u njegovom stvorenju one najdublje poniznosti i krajnje nesebičnosti. Odrekavši se svega, čak i vlastite osobnosti, sva su njegova djela sveta i trajna, jer su oslobođena i najmanje mrlje sebstva. On daje, ne misleći što dobiva za uzvrat. On djeluje, ne žaleći za prošlošću, ne iščekujući budućnost i ne tražeći nikakvu nagradu za sebe. Kad poljoprivrednik obradi zemlju, pognoji je i posadi sjeme, zna da je učinio sve što je u njegovoj moći i sad se mora pouzdati u prirodu i strpljivo čekati vrijeme žetve, znajući da svojim iščekivanjem ne može utjecati na rezultat. Isto tako, onaj koji je spoznao istinu, sijaće sjemenje dobrote, čistoće, ljubavi i mira, koji ne iščekuje i ne traže rezultate, znajući da postoji vrhovni zakon koji donosi žetvu u pravo vrijeme i koji je izvor i održanja i uništenja. Svaki je svetac postao svet, neumorno ustrajući u samožrtvovanju. Onaj koji stupi na sveti put, započinje ga obuzdavanjem svojih strasti.